Europski izbori 2024. Od 6. do 9. lipnja 400 milijuna europljana bira novi saziv Europskog parlamenta. Hrvatska bira 12 zastupnika, a 25 je prijavljenih lista, a jedna od njih je i nedavno osnovana stranka Republika, čiji je 11. na listi gospodin Leo Buljan, kojeg pozdravljam u studiju Medija Servisa. Dobar vam dan i evo, izvolite vaših pet minuta za vaš program. Dobar dan, hvala na poziv, Evo, poštovani građani i građanke, Republika je jedna mlada stranka i drago mi je reći da je prosje godina na našoj listi negdje oko 30-ak. Mi smo svi zapravo grupa mladih entuzijasta koji nismo zapravo politički kontaminirani, rekao bih. Naši karijerni putovi zapravo nemaju veze s politikom i mislim da nas upravo to razlikuje od ostalih stranaka. Mi smo stranka koja ne ulazi zapravo u pitanja ideologije, mi želimo praktična rješenja koja ljudima nešto znače. Iako naš program možete naravno vidjeti na našoj službenoj stranici, ja ću se sad pokušati usredotočiti na ona pitanja koja su najvažnija za građane. Za početak, ključno pitanje cijele europske unije je demografska revitalizacija. Činjenica je da Europa kao kontinent izumire. Činjenica je da je mladih sve manje i činjenica je da u okolnostima kakve su sad mladi ne mogu riješiti stambeno pitanje mi smo stranka sa konkretnim rješenjima koja će vrlo brzo dati rezultate naime mi se zalažemo za osnivanje stambenog fonda koji će se koristiti da bi se na javnim i parajavnim zemljištima gradile nekretnine u kojima će mladi moći živjeti to će s jedne strane riješiti stambeno pitanje mnogih građana s, drugo, s druge strane to će, tržište, to će naše tržište rada u hrvatskoj ali i u drugim zemljama Ruske unije učiniti konkurentnim, jer poslodavci će znati da će moći riješiti stambeno pitanje svojih zaposlenika stoga ćemo u sklopu tog fonda omogućiti poslodavcima koji imaju zemljišta koja žele privući radnu snagu da i sami koriste ta sredstva i grade vlastite e, nekretnine za stambeno zbrinjavanje svojih zaposlenika uz uvjet da će najam ostati fiksan tih pet godina nakon čega će e, građani koji u tim nekretninama žive moći imati pravo prvokupa a sve ono što su uplaćivali da se računa kao već plaćeno to nije jedini problem koji europa trenutno ima činjenica je da Uh, Europa nije složna oko migratskih politika i to vidimo i na primjeru Hrvatske, ali i na primjeru drugih zemalja. Ono što za što se Republika zalaže je da siromašnije zemlje Europske unije ne budu samo opskrbna zona za one bogate. Ono što mi želimo je da se prekinu diskriminatorne prakse gdje bogatije zemlje odvlače najsposobnije najkompetentnije i najbolje kadrove iz njihovih matičnih zemalja i dovode ih sebi jedan od razloga zašto je to tako je zbog diskriminatorne prakse uh, rada na daljinu naime vi kad otvorite bilo kakav oglasnik natječaja vi ćete primijetiti da velik niz poslodavaca nudi radna mjesta koja jesu na daljinu, ali s jednim vrlo značajnim uvjetom. Vi morate preseliti u zemlju gdje je taj poslodavac. To je potpuno absurdno i nije u redu prema zemljama poput Hrvatske. Ono za što se mi zalažemo je da se uvede direktiva kojom će se ta praksa zabraniti. Europska unija već sad ima mehanizme kako omogućiti rad na daljinu tako što i radite za poslodavca um, koji je smješten u jednoj zemlji Europske unije, a da vi ostanete u svojoj matičnoj. Um, već i ovako priznajemo staž na razini Europske unije. Već imamo zajedničku europsku zdravstvenu iskaznicu. Zašto onda jednostavno ne bi proširili to i rekli da, netko iz Hrvatske može raditi za njemačku plaću, ali i svog doma. I treće, jedna tema koja je i meni osobno jako značajna, vjerujem i kolegi Josipu Vitezu koji je također kod nas na listi, kako je, nome ne gospodin Vitez je relativno poznati zviždač u Hrvatskoj. On je živi primjer toga da je nama borba protiv korupcije ključna, a samim time i sloboda medija i sigurniji status zviždača ono za što se mi zalažemo je da se antislep direktiva proširi naime tužbe protiv javnog sudjelovanja u eu poprimile su demenzije kakve do sad nisu viđene samo u hrvatskoj mi imamo slučajeve gdje uh, ljudi na poziciji moći tuže karikaturiste pa to je suludo Sloboda govora je temeljno pravo svih građana Europske unije i mi ćemo se za njega boriti. Ono za što se mi zalažemo je da se napravi poseban fond za zviždače i novinare koji otkriju uh, afere od velikog značaja i da se iz tog fonda te ljude i nagradi u, po, u djelomičnom postotku novca koji su oni spasili u Europskoj uniji. Gospodine Buljan, hvala vam puno na vašem programu. Ovo kao i sva ostala predstavljanja uoči europskih izbora možete pronaći na YouTube kanalu Medija Servisa i našim društvenim mrežama. Europski izbori 2024.